Dobrodošli u unboxing tastature. Vidite kakva je tastatura. Sprijeda. I pozade. Ništa isto specifično. Vidite kako izgleda ona čvrtna na kutiji. Prijeđemo na stavljanje unboxing. Ako vidite što ima tu, pročitate. Hoćete zaustaviti video pa pročitajte. Sada prijeđemo na unboxing. I evo je. Što je ta tastatura? Ajmo da izvadimo iz najlona. Znači nek ostane tu, neki priručnik. Da ne znam kako se koristi tastatura. Što nam isto sad neće trebati. Tu. Da imamo ovo. Imate USB kabel, valja dug. Imamo ovo neke 9 ovih multimedija. Znači za zvuk i tako za gašenje to. Umjesto za mute, to je crvena boja ovdje. No znam što, tamo se svidjeli jako crvena. Vidite kao imamo žrtu, su ga premjestili. I onda ovo, ne znam sad zašto radi, nema veze. Eto ljudi, to bi bilo to za unboxing. Vidimo se u sljedećem klipu. Ćao!